spojite li dvije samo naizgled nespojive stvari, poljoprivredu i internet, dobit ćete Agroburzu. Najveća je to baza obiteljskih gospodarstava u Hrvatskoj, ali i veza otkupljivača i proizvođača. Poljoprivreda i ruralni razvoj dio su hrvatske svakodnevnice, a s obzirom da se u toj gospodarskoj grani još uvijek primjenjuju zastarjeli modeli poslovanja, tim mladih ljudi odlučio je pokrenuti projekt kojim će napraviti iskorak u poljoprivredi. Portal Agroburza.hr postavljen je kao poslovna tražilica koja povezuje proizvođače poljoprivrednih proizvoda sa otkupljivačima te istovremeno promovira domaće proizvode i obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Kroz vlastitu ideju i iskustva američkih stručnjaka pokrenut je portal Agroburza, koji je kroz period nastajanja prošao kroz dvije razvojne etape. Uz inicijalnu svrhu informativno-edukativnog karaktera razvila se ideja o agrobazi, koja je integrirana u portal. Pristupanjem Hrvatske Europskoj uniji te poticanjem ruralnog razvoja, tim Agroburze prepoznao je šansu za razvoj naših najbrojnijih, ali i najnerazvijenijih subjekata, obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Mi imamo još jednu ideju gdje pokrećemo zbog velikog interesa novu bazu koja će se nazvati Agrobiznis, jer tu se uključuju poljoprivredna poduzeća. Agrobaza nudi usluge brendiranja proizvoda, dok portal poljoprivrednicima daje izvještaje o stanju na tržištu, kao i korisne savjete o projektima koji poljoprivrednicima mogu pomoći u razvoju poslovanja. U Agrobazi se nalaze poljoprivredni proizvođači. U Agrobiznis bazi se nalaze poljoprivredna poduzeća. S time da mi povezujemo, znači, poljoprivredna poduzeća i poljoprivrednike kao proizvođače, od kojih mi stvaramo poljoprivredni proizvođači i poljoprivredni proizvode, stvaramo brendove i tu stvaramo poveznicu, informacijsku poveznicu među njima, gdje nema više nikakvih posrednika kao što je do danas funkcioniralo. Znači, nema posrednika uz financijsku naknadu. Burza se razvijala uz viziju stvaranja informacijskog sustava koji će poljoprivrednici, gospodarstvenici i javna uprava svakodnevno koristiti u sektorima poljoprivrede i ruralnog razvoja, te stvoriti platformu za komuniciranje i umrežavanje. Za sve registrirane poljoprivrednike Agroburza služi kao alat u procesu javno-privatne suradnje, koju između ostalog zahtjeva i Europska unija. Prema iskustvima, poljoprivrednici još uvijek nisu u potpunosti spremni na korištenje interneta u poslovanju, pa tim Agroburze velike nade ulaže u mlađe generacije i pretpostavljaju da će kroz 3 do 5 godina projekt Agroburze u potpunosti biti prihvaćen.